Dobar dan. Dakle, znate već iz najave ove naše presice da je tema opoziv ministra Horvata. Ja nekako mi se čini nama svima zajedno da svi građani u Republici Hrvatskoj su svjesni činjenice da ministar Horvat ne može odraditi posao obnove. Da on to jednostavno u stanju nije napraviti. Pokazao se vrlo učinkovit u nečinjenju, pokazao se vrlo učinkovit u tome, u lijepoj priči o tome kako će obnova biti, da nas kroz riječi uvjeri da obnova postoji, ali obnove zaista nema. Jedan jedini čovjek u Hrvatskoj zajedno sa svojim sljedbenicima, to je gospodin Plenković, naš premijer, nekako pokušava govoriti da eto, ministar Horvat, on će ga braniti, ali mislim da u dubine duše i on je svjestan toga da taj čovjek taj posao ne može odraditi. Ono što je naša inicijativa se sastoji u sljedećem. Ministar Horvat treba otići. Sve dok je ministar Horvat na tom mjestu, obnove neće biti. Oporba se u ovom trenutku u Saboru od ljevice do desnice bori, znate za što? Za obnovu. Bori se za sve one ljude na Baniji i Banovini koji su u kontejneru i koji ni ne znaju kad će otići iz tog kontejnera. Bori se za svaku onu zgradu u gradu Zagrebu koja traži i vapi za obnovom. Bori se za sve one građane koji samo žele znati. Zamislite, ljudi samo žele znati kad će obnova krenuti i kad će doći na red. Od potresa u gradu Zagrebu prošlo je 2 godine. Od potresa na području Banije, odnosno Banovine, prošla je godina dana. Za to vrijeme se puno pričalo, a nije se radilo. Došlo je vrijeme da se radi, ali da bi se radilo, ministar Horvat treba otići. I samo zaključnu rečenicu. Ja pred sobom u ovom trenutku imam 55 potpisa oporbenih saborskih zastupnika koji pokreću inicijativu za opozivom ministra Horvata. Nakon glasanja ćemo predati kompletnu listu. Ja sam sigurna da će na toj listi biti potpisa ne za jedan opoziv, nego za 2 opoziva. Hvala lijepo. Peđa.